JANAF kao društveno odgovoran poslodavac promovira politike koje zaposlenicima pružaju potporu u uspostavljanju ravnoteže između obiteljskog i poslovnog života. Isto tako daje svima jednaku šansu u njihovom profesionalnom razvoju bez obzira na roditeljstvo i na rod. Ti akcijski planovi usmjereni su na podizanje same klime i kulture, ali i podizanje učinkovitosti, zbog toga što zadovoljni zaposlenici, svi znamo da su i učinkovitiji. Potičemo otvorenu komunikaciju i razmjenu informacija. Tako služba ljudskih resursa kao glavni promotor i generator tih vrijednosti organizira svake srijede dan otvorenih vrata. Tada naši radnici mogu doći i obratiti nam se za savjet i informacije koje se tiču prava i obaveza iz radnog odnosa i naravno i šire. Kao zaposlena majka koja se bavi sportom, osjećam se privilegirano, sretno i zahvalno svom poslodavcu što mi je omogućio planiranje dolaska na posao i odlaska s posla u određenju. Vrijeme. To mi omogućuje bolju organizaciju te više vremena sa svojom obitelji, što mi je izuzetno važno. Supruga i ja smo odlučili na podjelu porodiljnog. Prekrasno, prekrasno iskustvo koje, mislim, mogu slobodno reći najljepše iskustvo u životu. Mislim, to je nešto kaj svi moramo proći ko očevi. I vrlo sam sretan zbog toga jer sam se na kraju uspio malo bolje povezati sa svojim sinom. Naučio sam mijenjati pelene, recimo, malo bolje. I mogu reći da bih preporučio svakome da se odluči na taj potez. Kako meni, tako i drugima svima u sličnim situacijama, uvijek se izlazilo u susret i firma nam je uvijek i podržala nas i u takvim nekakvim nezgodnim situacijama i uvijek smo imali tu nekakvu i slobodu radnog vremena ako nisi stigao na vrijeme, za vrijeme posla nešto odraditi, nisi mogao biti prisutan, uvijek si to mogao odraditi izvan radnog vremena. Ja sam našao part-time job, bilo je odlično. Nakon Edinburga smo otišli u London. Tamo smo živjeli par mjeseci i nakon isteka te godine dana smo se vratili natrag. Iduće godine ćemo ponovo mjeriti sve to i vrijednosti i zadovoljstvo, znači cjelokupne, svih 12 dimenzija organizacijske klime i kulture koje smo i sad mjerili i vidjet ćemo imamo li po akcijskim planovima nekih pomaka i s time ćemo i za sam Manforce imati dalje, ja se nadam, dobre rezultate. Smatramo da u ovim modernim vremenima naprednih tehnologija i brzih promjena je taj osobni kontakt nešto na čemu treba inzistirati i dalje, treba ga zadržati i treba ga njegovati, jer ljudi su ipak naš najvrjedniji resurs.